blagdan promakne. I ono što je važno je da to vrijeme bude stvarno jedno vrijeme za obitelj i jedno vrijeme za Boga. Da se obnovi preko toga obitelj i ljubav prema novorođenom Isusu, koji je, evo, dakle, pokazao da je svojim rođenjem i svojim biranjem da provede 90% svoga života unutar jedne obitelji, pokazao je s time da je obitelj put svetosti za ogromnu većinu kršćana. Znači da malo je oni koji su pozvani na duhovni poziv. Ogromna većina ljudi su pozvani na obiteljski poziv. Dakle, i obiteljski poziv je poziv u kojemu, dakle, ogromna većina ljudi mora postići svetost. Pozvani su da postignu svetost. I to preko naravne ljubavi međusobne, preko naravne ljubavi prema djeci. I dakle, i da to žive skupa s Bogom i to onda, dakle, dovede ljude do svetosti. Kao što vidimo u roditeljima, evo, svetaca, dakle, roditelji male Terezije su i službeno proglašeni svetima. I oni su, dakle, evo, prenijeli tu ljubav prema Bogu na svoju djecu. Roditelji Katarine Sienske nisu proglašeni svetima, ali Katarina Sienska je bila 25. dijete. Sad, u oskutici toga vremena i siromaštvu ima 25 djece, a šta je to nego svetost? I odgojiti tu djecu da budu dobri ljudi, dobri kršćani. Prema tome, postupci za proglašenje svetima su skupi. Dakle, računa se da je to negdje oko $500,000, jer nekoga morate platiti, ko će 4-5 godina prikupljati dokumente, proučavati ih, sastaviti jednu knjigu koja se zove pozicija, dakle, gdje se sve to sabire na jednom mjestu, dakle, da se onda na temelju toga može pokrenuti postupak za nečije proglašenje blaženim ili svetim. I redovničke zajednice, biskupije i slično, imaju novaca za proglasiti nekog svoga člana, svećenika ili časnu sestru svetim. Ali, dakle, obitelji nemaju novaca za pokrenuti jedan postupak sada moja ili tvoja baka ili prabaka bude proglašena svetom. Dakle, ko će nam dati $500,000 za to? I onda, evo, to prolazi mimo radara, ali to je ona stvarna prisutnost, stvarni trag svetosti u našim obiteljima koji kad malo bolje začeprkamo, tu je. Nije nestao. Oni su ostavili trag. Sve u Starom zavjetu već Bog kaže da kažnjava do 3. naraštaja, ali blagosliv je do 1000 naraštaja. Znači, mi svojim grijehom, zlom koji činimo, do 3. naraštaja se osjećaju posljedice. Ali ako činimo dobro, Bog zna da je dobro skučeno, da je pritisnuto sa svih strana i onda ga blagosliv je 1000 puta da svojom milošću i pojačanjem toga dobra istisne zlo. I zato mi baštinimo baštinu naših koji su prolazili puno toga, koji su bili mučeni, koji su stradali za vjeru, koji su se patili i dakle, mi smo baštinici toga. Mi, zahvaljujući tome, smo sačuvali vjeru. Zato treba i poznavati svoju obitelj. Dakle, ja kod jednog karmeličana koji je proučavao običaje vjerske u Bosni i Hercegovini, napisao o tome rad. On kaže, kad je došao u Olovo, koje je bilo naše na Balkanu najveće gospino svetište i sad više nema tu katolika, on kaže da je mu jedna žena rekla kako je ona trebala izgubiti dijete u trudnoći, došla i zavjetovala se da će dijete dati Bogu ako se rodi zdravo. Dijete se rodilo zdravo, postalo fratar, međutim, nikad nije čulo od majke da je plod čudesnog zagovora Gospodu. Dakle, i ovaj karmeličanin kad je to čuo od nje, pitao je sina, on kaže nikad čuo za to. Dakle, mi se na neki način ustručavamo govoriti o onim čudesnim stvarima što je Bog činio u našem životu i što je činio u našim obiteljima. A to je važno.
To je važno. Jer tu je Bog se proslavio, tu je dakle ostavio traga koji može biti nadahnuće inspiracijama kasnije u životu. Marija porodi sina, povi ga i položi u jasle jer za njih nije bilo mjesta u stratištu. Nije tu bilo ništa posebno. Znači, znamo da su okolnosti rođenja Isusovog takvi kakvi jesu, u krajnjoj oskudici, napuštenosti. Ali evo, i ovo što se spominje prvorođenca, to ne znači da je Marija imala djece iza Isusa. Dakle, spomen imamo u Svetom pismu i drugdje da se spominje prvorođenca na nadgrobnoj ploči. Dakle, umrla žena, označena, rodila je prvorođenca i umrla. Znači, to je tada bio jedan počasni izričaj. Dakle, prvorođenac je bio onaj koji je bio nositelj loze. Poviga, evo, mi imamo također milost da čuvamo u svojoj domovini, da čuvamo povoje Isusov, koje je Marija povila Isusa. I to se čuvaju u riznici Dubrovačke katedrale. Dakle, odmah uz oltar imaju bogatu riznicu relikvija i tu se čuvaju Isusovi povoji. Jedan dio, mali dio tih povoja je bio darovan crkvi Svete Marije Velike u Rimu, jer je tamo papa svojedobno dao da se rekonstruira špilja u kojoj Isus bio rođen. Jaslice su tu, ostaci jaslica su tu preneseni, jer i tu je dakle se čuvaju i povoj koji su, evo, u koji Isus bio povijen. Jedan dio koji je, evo, darovao dubrovački biskup. I zanimljivo je da Sveta Marija Velika je napravljena, dakle, da bude svetište, jer se tada nije moglo više ići u Svetu zemlju, da bude svetište Isusovog rođenja, kao da bude drugi Betlehem u Rimu, a bazilika koja se nalazi niže, Svetog Ivana, Svetog križa Jeruzalemskog, koji je podigla Jelena, koja je po predaji bila sa Škripa na Braču, majka Konstantinova, radi koje se on obratio i postao kršćanin. Dakle, podignuto je da bude svetište Golgote, Isusove muke. I evo, Sveti Jerolin, koji je bio poseban zaslužan za obnovu štovanja Isusova djetinjstva, on je proveo zadnje 34 godine u Betlehemu, blizu špilje Isusova rođenja, i onda je, dakle, njegovo tijelo kasnije bilo preneseno i sahranjeno opet u baziliku Svete Marije Velike. Blaženi kardinal Stepinac je svoju prvu mladu misu rekao da baš u bazilici, dakle, Svete Marije Velike. I to zato jer je ne samo iz pobožnosti prema Gospi, nego iznad svega jer je bio pobožan Isusu u djetinjstvu i htio na taj način, evo, dakle, počastiti to tajstvo. Tako da, ono što je zanimljivo da, evo, dakle, Isus se rodio praktički u špilji, i to su dvije špilje. Jedna špilja je, dakle, imala pojilo za stoku. I na tome pojlu su oni stavili jasle, dakle, u koje su da mogu, dakle, ispod bi bila voda, gore bi bila slama da se blago može hraniti. Evo, u takve jedne jasle su stavili Isusa. I ovdje se čuvaju daščice tih jasala, i kad su ih analizirali, onda su pronašli da je drvo, dakle, ništa drugo nego klen. I klen je, dakle, izabran kao drvo jer je to otporno drvo, od njega se radu balote, dakle, može podnijeti, dakle, udarce i kako vidimo može podnijeti, evo, dakle, jednu težinu i slično.
I zanimljivo je, evo ta paralela koju imamo sa drvom klena na Okitu, kraj Vodica. Kad se gleda na tom brežuljku na Okitu gdje je bila ta Gospina kapela i sad je crkva, stablo klena ne bi procvjetalo i prolistalo cijelo, nego samo jedna grana i to grana koja je upravljena prema crkvi. Dakle, tu je onda bila izravna povezanost između Gospe i proslave Isusovog rođendana. U samom tom brežuljku imamo 2 špilje koje su, speleolozi istražili, može se ući, ali ljudi ne ulazu jer je ulaz nije očišćen i raširen i slično. Dakle, i to podsjeća na Betlehem. Dakle, Bog na neki način radi, on sve ono što radi, ne radi slučajno, sve je to točno promišljeno i sve je na svome mjestu. I na neki način, kad mi gledamo našu obalu, mi imamo Dubrovnik, povoje Isusove. Imamo u Vodicama, evo, proslavu Isusovog rođendana. Imamo Zadar, starca Šimuna. Imali smo Trsat, gdje je bila Gospina kućica iz Nazareta. Dakle, ako smo mi, jedan mali narod koji je sad, evo, kako vidimo, sveden na ostataka neka slavnog kraljevstva. Dakle, i Bog nas je unatoč toga podario ogromnim milostima. Dakle, zato jer Bog bira malene da postram jake. Prema tome, mi jesmo maleni u ljudskim očima, a smo veliki u Božjim očima. Veliki smo radi mučenika koji smo imali kroz povijest, koji nas zagovaraju, koji nas drže. Mi smo imali prije početka turskog osvajanja Bosne, imali smo u Bosni i Hercegovini 750.000 katolika. Niti jednog muslimana. Muslimana nije bilo. To je bila katolička zemlja. Imali smo negdje oko 20.000 pravoslavaca koji su došli kao izbjeglice iz Srbije i drugih zemalja koji su prije bili pokoreni od Turaka. Dakle, mi smo u jednom trenutku je nas u Bosni i Hercegovini radi turskog zuluma ostalo svega 25.000 katolika. Dakle, već kao u prvom naletu, Turci su odveli u ropstvo preko 100.000 katolika. U Janjičare su pokupili 30.000 dječaka. Porušili su sve crkve bili. Ostali su u jednom trenutku, su u Bosni i Hercegovini ostavile 4 crkve. I to Olovo, gdje se nisu usudili radi Gospe srušiti. U Jajcu, gdje je Bog učinio čudo da je crkvu koju su oni htjeli porušiti i pretvorili u štalu, da je s jedne strane rijeke je preselio na drugu, Svetog Ive. I to su ono što su i Turci poštivali, bez obzira što su druge vjere, ali su poštivali nadnaravno kad bi se susreli s njim. I Turci su, zanimljivo, dolazili u Svetog Ive sa opsjednutima, dolazili su sa bolesnima i opsjednutima također i u Olovo. I tamo kad bi opsjednuti ili bolesni napravio ispovijest vjere, da vjeruje u Krista kao Boga, onda bi bio oslobođen. Tako da u jednom trenutku to je zasmetalo Turcima pa su htjeli to zatrt svetište, nisu uspjeli su drugi put kad je jedan potplatio ovoga cigu koji je zapalio svetište i onda je izgorilo sve bilo. Ali evo, ta čudotvorna Gospina slika Gospe Olovske je napravljena, bila njena kopija koju su naši Franjevci odnijeli sa sobom u Bugarsku, gdje su imali jedno misijsko središte. I tamo su se događala ista čuda pred tom slikom kao što su se događala i u Olovu. I nakon kratkog vremena Franjevci su uspjeli odvratiti tamo oko skoro 200.000 heretika, Pavličana, pripadnika jedne sekte, nekršćanske, i koji su postali katolici. I to je nakon nekog vremena postalo glavno katoličko uporište
u Bugarskoj. I onda kad su pokrenuli ustanak protiv Turaka, Turci su sve to uništili. Dakle, ali evo, Bog je i u toj tragediji, kad smo bili masovno raseljeni, koristio tu mogućnost da onda evanđelje se širi po Turskome carstvu. Maslinski vrt su otkupili naši ljudi, jer su Franjevci mogli biti kustosi, čuvari svete zemlje, jer su bili turski podanici. Dakle, u Rumunjskoj sam posjetio našu manjinu, dakle, ima 12 sela hrvatskih, ima 5-6 sela, ali 12 svećeničkih zvanja, imaju veliko svetište u toj pokrajini je Temišvar, dakle, Marije Radne, koja je nastala oko jedne gospine slike koja je bila donešena iz Bosne, jednog našeg čovjeka. Tu je nastalo gospino svetište. Slično imamo i u Mađarskoj. Dakle, kad gledate, mi smo praktički začetnici gospinih svetišta u Europi, jer je, dakle, krenulo od Olova, krenulo je od Trsata, koji se kasnije preselio u Loreto. Dakle, prije su ljudi hodočastili samo u Svetu zemlju. Zahvaljujući onome što je Bog učinio u našem narodu, dakle, pojavilo se to da su ljudi hodočastili u svoja svetišta ovdje, koja su bila blagoslovljena čudima. Zato se kaže neslučajno da je povijest učiteljica života. Znači, potrebno da mi poznajemo svoje da bi ga mogli voljeti, da bi Bogu mogli biti zahvalni za onome što nam je dao, da bi mogli imati nadahnuća za ići naprijed, da bi iz toga crpili snagu. Ako mi gledamo samo budalaštine, ono što radu ovi u Briselu ili oni u Washingtonu ili oni u UN-u, pa šta ćemo tu, kakve ćemo poticaje dobiti? Nikakve. Dakle, to jednostavno čovjeka demoralizira, ubija mu volju za životom kad vidi jalova posla od jutra do mraka, mislim. To je ko za vrijeme komunizma upališ televiziju, pa kad čuješ one konferencije, partijske sastanke prenose i slično, da odmah se gasi televizija i malo i veliko zna da ćete ubiti u pojam, da je jednostavno to dosada. A to je isto sad tako, šta je ovo nego lakrdija kad oni se sastanu u Europskom parlamentu, šta oni mogu? Ništa ne mogu, sve već unaprijed odlučuju. Šta je naš sabor nego lakrdija? Šta oni odlučuju? Ništa. Odlučuju bivši udbaši, odlučuju za njih njihove gazde u inozemstvu, odlučuju oni koji imaju veliki kapital. Nema koja demokracija danas? Imamo demokraciju da vlada sotona, a narod se ništa ne pita. Narod se servira gotove stvari. Koje logike ima rat u Ukrajini? Nikako. Dakle, Rusi da su mogli u mjesec dana bi, dakle, osvojili cijelu Ukrajinu. A oni su bili osvojili pola Ukrajine pa se povukli. Pa šta su se povlačili? Pa koje logike ima? Mogli su, ja koji ne znam ništa o ratu, imali su svo oružje, mogli su bombardirati svu logistiku ukrajinsku da nemaju struje, da nemaju vode, da nemaju prijevoza i ništa i gotov bi bio rat. Dakle, prema tome, kome je u interesu rat dva bratska naroda, da se tu pravoslavci međusobno ubijaju, da imamo sad s jedne i s druge strane najmanje po 500.000 mrtvih, dakle muških, pa to je u interesu, dakle nije ni Rusima ni Ukrajincima, nego u interesu moćnicima ovog svijeta koji žele da ima Slavena manje, koji žele smanjenje populacije, koji žele da se preko toga ostvaruju neki njihovi geostrateški planovi da se oslabi Europa i Rusija, da se ojača Kina i Amerika i evo, ko na kraju, kad pratimo trag novca, ko zarađuje? Zarađuje Amerika, zarađuje Kina. A dakle, gubimo mi kao Europa, gubi Rusija, a posebno gubi Ukrajina, koja šta će ostati od nje na kraju? I sad u svemu tome još nas naoružavaju, dakle, i zadužuju, kaže ova Ursula, da evo, odakle će namaknuti novce, da će uzeti ušteđevinu od svih nas. Dakle, ko je ovlastio za to? Uzet će da bi, dakle, naoružala Europu, da bi mi za 4 godine bili spremni za rat s Rusima. Pa kome je to interes u Europi da ratuje s Rusima? Dakle, i gdje će nas to dovesti? I ko da će Rusi čekat da se mi sad naoružamo 4 godine, da ih onda napadnemo i da im možemo biti konkurencija. On će nas napast prije. Napast će nas 1-2 dana prije ili već sutra. Mislim, ako vidu da su tako ozbiljne priprave da je rat neizbježan. Prema tome, moćnici ovog svijeta nas žele uvući u rat kao što su nas
nametnuli prvi svjetski rat, drugi svjetski rat, tako nas žele nametniti treći svjetski rat. Mason Albert Pike je to već prije 100 godina rekao, 150 godina skoro rekao, treba 3 svjetska rata da mi ostvarimo svoje planove. I oni u svakom ratu, oni su na dobitku. Dakle, na tome, to su planovi moćnika koji su pod utjecajem zloga, kojima nije stalo ni do Božjeg zakona, ni do ljudi, nego je stalo samo da ostvaruju svoje planove koji su duboko nadahnuti zlim. Imali smo u Americi donedavno spomenik, pa je onda srušen, 10 zapovjedi novog svjetskog poretka, gdje je 5. zapovjed bila da pučanstvo ne smije preći više od pola milijarde na svijetu. Znači, nas ima sad 8 milijardi, 7,5 milijardi je višak. Kako će oni likvidirati taj višak? Sad, još posebno sa robotizacijom, sa ovom modernom tehnologijom, umjetnom inteligencijom, ima više ljudska radna snaga, treba nam minimalno. Dakle, prema tome, taj višak će oni riješiti ratovima, riješit će otrovom, riješit će izgladnjivanjem, koliko ljudi danas umire od gladi. Dakle, to su sve sotonski planovi. Prema tome, nama nema od toga nikakve koristi. To je samo gubljenje energije ako se mi bavimo njima. Bavimo se mi, dakle, Bogom, bavimo se tim da se napunimo Bogom, da i onda imamo oružje kojim oni ne mogu konkurirati. Dakle, Bog je jedini koji je svemoguć. Kad su trebali bombardirati tamo Pietrelcinu, onda su se vraćali uvijek neobavljenog posla, zato jer su bi vidjeli fratra tamo da raskrinjenih ruku, da zaustavlja avion i onda bi se svi vraćali. Na tome, Padre Pio je mogao molitvom zaustaviti avionske napade. I kasnije je jedan od tih zapovjednika američki došao u Pietrelcinu da upozna Padra Pija i da vidi je li to onaj kojega je susretao dok je pilotirao. I prepoznao ga je. I onda mi kaže da mu je Padre Pio rekao, ti si onaj što me htio ubiti nekoliko puta. Evo, dakle, prema tome, to je stvarnost, mislim. Mi živimo na zemlji, mi moramo voditi brigu i o potrebama tijela, ali naš pravi život je u Bogu i ta duhovna stvarnost je jača od ove materijalne stvarnosti. Zato u vjerovanju kažemo da vjerujemo u stvoritelja svega vidljivoga i nevidljivoga. Dakle, postoji nevidljivi svijet koji je stvarniji od ovoga svijeta. Bogu ne treba tijelo. Bog postoji. Dakle, nama, našim osjetilima nevidljiv, ali postoji stvarniji nego što smo mi. Bog je iz svoje nevidljivosti učinio ovaj materijalni svijet i sve ovo što postoji. Postoji anđeli, prije nas su postojali, koji su duhovna bića, nevidljiva nama isto. Mogu primiti lik, mogu uzeti lik čovjeka i slično da uspostave odnos s nama, ali su biti duhovna bića nevidljiva. Prema tome, to je stvarnost daleko važnija od ove materijalne stvarnosti. I to je ono u čemu mi moramo živjeti već na ovom svijetu, da se pripremamo za vječni život. Ako mi živimo potpuno nezainteresiranu za Božju stvarnost, koju ćemo mi motivaciju imati da onda u vječnosti budemo s Bogom? Dakle, Bog želi da mi iz ljubavi dođemo k njemu. Prema tome, ne možemo se poigravati s tim. Jer ako živimo ravnodušno, ako živimo udaljeno od Boga, ako živimo daleko od Boga, dakle, neće nam odjedanput proraditi ljubav. Mi jednostavno, onda kad umremo, ako smo se pokajali, nismo spremni da dođemo Bogu, jer nemamo ljubavi, nismo sveti. Vjerujemo općinstvo svetih. Dakle, to su oni koji su raj. U čistilištu se nalaze oni koji još nisu sveti. Prema tome, na zemlji se nalaze oni koji se bore za svetost. Prema tome, čistilište nije za podcijeniti. Čistilišne muke. Mi znamo da ako si u čistilištu, na kraju ćeš završiti u raju. Ali kad ćeš završiti u raju? Može to biti i za godinu dana, može to biti i za 100 godina, može to biti i za 1.000.000 godina. Bog je vječnost, Bogu se nigdje ne žuri.
Ali svakako u raj nećemo ući ako nismo sveti. Znači, moramo se pročistiti, moramo, dakle, doći do toga da nam Bog bude prvi, da živimo za njega, da nam bude prva i najveća ljubav. I onda, dakle, smo spremni za ući Bogu. To je onaj, ko da se ženite za ženu koja vas ne voli. Nije onda spremna za brak. Ti je voliš, ali ona nije spremna. Pa onda se boriš za nju da te zavoli. I tek onda, kad siguran da te voli, tek onda ćeš stupiti u brak. Prema tome, to je ono, evo, šta je. I Bog tako funkcionira. Ne želi nas da budemo s njime nasilni. I evo ovdje vidimo da jedini koji su pozvani na rođenje Isusovo su, evo, pastiri. I kasnije su tek pozvani mudraci. U stvari, oni su pozvani prije, ali dok su oni došli do Isusa iz daljine, oni su uputili 5-6 mjeseci prije. Dok su došli, doputovali, oni su došli tek kasnije. Ali prvi koji su pozvani, evo, su bili pastiri. Pod vedrim su nebom čuvali noćnu stražu kod svojih stada. Betlehem, evo, nije daleko, koliko, neki 20 km od Jeruzalema. I on je poznat po tome, zove se kuća kruha u prijevodu, i to je opet poveznica sa Isusom da se rodio na mjestu koje se tako zove. To nije samo poveznica sa Davidovom lozom, nego je to i nagovještaj onoga što će on kasnije reći: ja sam kruh živi. Morate blagovati ovaj kruh ako želite imati život vječni. Dakle, to je poveznica, već u njegovom rođenju vidimo poveznica sa Golgotom, poveznica sa blagovanjem tijela Kristova. Ali imamo i drugu poveznicu. Dakle, u Betlehemu su se uzgajali jaganjci za hram, jer je hram bio relativno blizu, a tu imamo, dakle, pašnjake dobre i tu je, dakle, bilo onda dobro područje za uzgoj janjaca. I oni su se janjili baš u ovo vrijeme Isusova rođenja. Dakle, i onda kad bi porasli 2-3 mjeseca, onda bi, dakle, tamo u hramu žrtvovali. I to je, dakle, žrtvovali bi ih po 20, 30, 50 tisuća svake godine. Prema tome, glavni izvor prihoda za Betlehem je bio uzgajanje janjaca koji su prodavali u hramu. I te janjce je trebalo čuvati kad se ojanje, da se ne povrijede, da ih ne napadne životinje divlje, da ne slome koju kost, jer se moglo prikazati samo ono janje koje je bez mane. Dakle, kao i vidimo tu simboliku i kod Isusovog razapinjanja, da mu je prorokovano bilo da niti jedna mu kost neće biti slomljena. Dakle, on je tu kao janje, evo, dakle, bio netaknut. I zato je Betlehem, evo, druga poveznica sa Isusovim otkupljenjem, dakle, preko jaganjca. On je jaganjac Božji, on je pravi jaganjac koji je ukinuo prinošenje ovih jaganjaca do tada, i dakle, i to je opet se dogodilo, evo, u Betlehemu gdje je rođen. Neki su dovodili u pitanje, evo, da ovce mogu biti tako po zimi pod vedrim nebom i slično, i onda su htjeli pomaknuti datum Isusovog rođenja ranije, i onda se pokazalo da već preko 2500 godina postoji ova pasmina ovaca Avasi u Svetoj zemlji, koja je otporna, dakle, na te temperaturne uvjete. Tu se temperatura u Jeruzalemu u Betlehemu u najvećoj zimi ne spusti ispod 2 stupnja, one normalno mogu to podnositi. I ovo je, dakle, nakon jesenskih kiša, sad oni imaju tu plodne pašnjake, imaju trave u izobilju i one se tu hrane. I zato pastiri onda mogu noćivati pokraj njih, dakle, jer je to relativno, dakle, temperatura koja je prihvatljiva.
I oni imaju viđenje anđela. Anđel im pristupi i slava i Gospodnja obasja. Dakle, imamo da vide anđela i da vide slavu Božju. Evo, to je ono što slavu Božju imamo na preobraženju, da su apostoli koji su bili spoznani da budu svjedoci njegovog proslavljenja tada na Taboru, a kasnije njegove muke u Maslinskom vrtu, da su vidjeli, dakle, tu dio te slave, da je svjetlo na neki način preobrazilo Isusovo tijelo, Isusovo dječje. Evo, kaže se prije grijeha da je ta slava okruživala i Adama i Evu, da su oni nosili tu slavu, bili su na neki način odjeveni u svjetlo. Nakon grijeha, dakle, bili su lišeni te slave i vidjeli su da su goli. I onda su se morali početi oblačiti. Dakle, prije toga im to nije trebalo. Ni anđeli se ne oblače. Dakle, kad se nama pokazuje, onda se obuču, ali dakle, oni kao duhovna bića ne moraju se oblačiti. Isus, kad je uskrsnuo, ostavio onaj povoj u koji je bio omotan, u što je bio obučen. Dakle, obučen u slavu. Dakle, i onda, i kad se apostolima pokazuje odjeven, dakle, onda vidu ga na jedan drugi način, vidu da je on nije kao onaj što su ga prije sretali, prije uskrsnuća, nego da je, dakle, on sad u proslavljenom tijelu. Pred tom slavom Gospodnjom silno se prestrašiše. I anđel im reče ponovno, ne bojte se, kao što je bilo upućeno Josipu, kao što je bilo upućeno i Mariji. Da im znak kako će prepoznati gdje je spasitelj. Povijeno novorođenče leži u jaslama. Oni znaju gdje su jasle, znaju da to više se ne radi o Betlehemu, nego da moraju tražiti tamo na mjestima gdje oni borave. I pronašli su ga. I odjednom se anđelu pridruži silna nebeska vojska, hvaleći Boga i govoreći slava na visinama Bogu, a na zemlji mir ljudima, milnicima njegovim. I pastiri su povjerovali. Nisu se dvoumili. Bili su sigurni da su pri zdravoj pameti, bili su, dakle, svjesni onoga što su primili i, dakle, i to stavljaju odmah u djelo. Čim anđeli otiđeš od njih na nebo, pastiri stanu poticati jedni druge. Znači, ne sumnjaju, nego, dakle, potiču jedne druge, hajdemo, dakle, do Betlehema. Pogledajmo što se dogodilo od događaja koji nam obznani Gospodin. Evo. Gospodin ih je pozvao na proslavu rođenja svoga sina i oni su svjesni toga da im je iskazana čast i, dakle, opravdavaju povjerenje koje je u njih položeno. Oni se ne sablažnjuju što je Mesija rođen u jaslama, tamo gdje se drže životinje. Da je ova objava došla onim mudracima Sinedrija u Jeruzalemu, oni bi se jednostavno sablaznili kako to da se Mesija nije rodio ovdje među nama u Jeruzalemu, nego tamo među blagom u Betlehemu i još u jaslama. Ko bi se odazvao od njih? I pohite te pronađu. Evo, kao što je Marija pohitila u gorje, tako vidimo i oni bez oklijevanja, ne odugovlačeći, pohite i pronađu Isusa. Pošto sve pogledaše, ispripovjediše što im bijaše rečeno o tom djetetu. Evo, sve pogledaše. Šta su mogli vidjeti? Znali su kako izgledaju špilje u Betlehemu, kako izgledaju jasle, dakle, kako izgleda novorođeno dijete, kako izgleda majka koja je tek porodila, kako izgleda mladi otac. Sve im je to bilo poznato. Ali, dakle, ovdje nije bio bilo koji otac i majka i bilo koje dijete. Dakle, bio je spasitelj svijeta, bila je majka Božja i bio je Josip. I oni, kad su njih vidjeli i promotrili dobro, onda su uočili razliku. Vidjeli su, dakle, dobili su preko onoga što su gledali, dobili su objavu. Dakle, da se to radi o Sinu Božjemu, da se to radi
o Majci Božjoj, da se to radi o Josipu koje pismo zove da je pravednik. I onda ispripovjediše što im bijaše rečeno o Gospodu. Nisu došli sa pričom, mi smo vidjeli to i to, Bog nas je poslao preko anđela vama, nego su dakle prvo sve promotrili, a onda su tek ispripovjedili. A svi koji su to čuli divili se tome što su im pripovjedali pastiri. I u to su bili uključeni i Marija i Josip. Jer kaže se dalje, Marija u sebi pohranjivaše sve te događaje i prebiraše ih u svome srcu. Znači, i Josip i Marija su bili zadivljeni onim što pastiri govore, što je Bog učinio, dakle, u objavi njima. Pomalo se uče Božoj pedagogiji, evo da Bog piše svoju povijest drugim putovima koji su nama ljudima strani, nepoznati. Dakle, djeluje u skrovitosti među odbačenima, siromašnima, dakle, daleko od blještavila ovoga svijeta, daleko od moći, bogatstva, nego dakle, baš u skrovitosti. I ne bune se. Oni su sretni, imaju Isusa sa sobom. Pastiri se zatim vratiše slaveći i hvaleći Boga za sve što su čuli i vidjeli, kako im je bilo rečeno. I ovo da se vraćaju slaveći i hvaleći Boga, to je ono što povećava njihovu ljubav, dakle, i uvećava radost. Dakle, to je ono smisao proslave rođenja, da se raduju tome rođenju, da se raduju nakon odlaska sa tog rođenja, proslave tog rođendana i da tu radost nose kroz život, da žive od te radosti, da im ta radost bude nadahnuće, inspiracija, snaga.